colloqui. Oh, jedna grda stvar ako ste student, to morate polagati. To je tipa, znači, neko parcijalno polaganje ispita. Ne polaže se jedan celokupni ispit, nego se ta ispit podijeli na više dijelova i svaka cjelina onda za sebe. Pa ja pretpostavljam da je to prvi ispit na fakultetu. Ne znam šta bi bio kolokvij. Kratak ispit. Kolokvij, to je vrsta ispita koji se podijeli na 2-3, ovisno koliko dijelova, i onda je lakše polagati jedan ispit. Kolokvij, to je jedan dio ispita koji se polaže prije finalnog ispita. Kolokvij je usmena ili pismena provjera znanja na visokim školama, često iz dijela ispitne građe ili kao predispit. Pozdrav ekipa. Vrijeme je za akademsku četvrt, emisiju televizije Student. I do sadašnjih priča spoznali smo koliko je važno boraviti u prirodi. I baviti se sportom. Zbog toga smo danas vani. Priznate da mi se sviđaju ovi bicikli kojima se mogu voziti, a ne moram pedalirati. Pa nisam ni sumnjao, iako bi ja ovaj bicikl rado zamijenio s G-runnerom. E pa baš smo Dina i ja ovog tjedna razgovarali s inovatorom električnog bicikla. Ivan Golubić, student i osnivač udruge inovatora, počeo u garaži, a završio s biciklom od 4000 eura. Nema mobitela, nema vožnje. Pametni bicikl kojim možete pedalirati, a i ne morate. Čak i ako nismo raspoloženi za izlazak u prirodu, iz udobnosti svog doma možemo odvoziti rutu s drugog kraja svijeta. Ovaj bicikl, spoj videoigara klasičnog i električnog biciklizma, rezultat je mladog inovatora Ivana Golubića. Ako ste recimo u kući, ima mogućnost stavljanja, znači, klasičnih virtualnih naočala koje su danas kompatibilne sa apsolutno svakim pametnim telefonom. Pa uz sve to, uz nekakav osjećaj taj, znači, vidi kompletnu sliku, znači 360 stupnjeva oko sebe, ima mogućnost vidjeti, znači, cijeli teren, cijelu prirodu, sve što je netko odvozio drugi ili je ta osoba sama odvozila. Bicikl zna sva prometna pravila i prilagođava se uvjetima na cesti. Njime se upravlja glasovno preko Android aplikacije, a bicikl može slati emocije putem interneta. Glavni slogan nam je The Global Runner, jer u stvari mi cijelom svijetu pokušavamo nekako tu mrežu električnih bicikala stvoriti. To je jedan dio slova G. Drugi je, znači, green, jer zapravo stavljamo nekakvu zelenu tehnologiju, razvijamo nekakve zelene proizvode, a opet tu ima nekakve male personalizacije ovoga, s obzirom na prezime Golubić. Danas ovaj bicikl na tržištu stoji 4000 eura, a u proboju na tržište pomogli su mu Luka Beban i Dario Dropučić. Inženjer strojarstva i dizajna Dario zaslužan je za današnji izgled bicikla. Ja sam mu rekao, znači, da okay, ima super priču, samo treba bolje zapakirati, ne? Treba složiti to malo ovoga, da to bude oku ugodnije i privlačnije, i to je pun pogodak onda. Svega nekakvih, ja mislim, 4 ili 5 mjeseci, mi smo zapravo već završili sami Graner kao prvi naš konačni proizvod električnog bicikla, a što smo napravili prvenstveno iz namjera da bismo lakše došli do sredstava. Jer vi možete imati fenomenalne ideje, mogu biti ne znam kako epohalne i ne znam šta, ali ako nemate novaca da ih razvijete, ostaćete upravo to, ideja. Njih trojica osnovali su tvrtku i s ovim projektom na ovogodišnjem sajmu inovacija u Ženevi osvojili zlatnu maketu i posebno priznanje Tajvanske asocijacije inovatora. Kako bi olakšao mladim inovatorima, Ivan je osnovao i udrugu koja bi pomagala studentima i srednjoškolcima na putu od ideje do realizacije. Znači, kucanja na vrata, uvjeravanja nekom da to vrijedi, da se to može napraviti i tako dalje, da im omogućimo da to što lakše prođe. Znači, da dođu kod nas sa svojom nekakvom idejom, da ih jednostavno putimo. Nema ići na ova vrata, tu nažalost neće dobiti ništa, ali odi tu, tu će ti neko pomoći. Ivan od velikih planova ne posustaje. Cilj mu je u budućnosti stvoriti nove inovacije, a Graner je, kako kaže, tek početak.
U razgovoru s psihologinjom naše novinarke saznali su kako svaki četvrti student za vrijeme svog studiranja iskusi neki problem s mentalnim zdravljem. U svojoj autobiografskoj knjizi jedan naš kolega otkrio nam je kakav je bio njegov let iznad kukavičjeg gnijezda i kako mu je uspjelo izgraditi samog sebe. Kad pročitaš, odmah mi pošalji reakciju. Sad me zanimaju mišljenja ljudi. Otvaram natekle umorne od suza krvave oči. Osvrćam se oko sebe i razabiram lica, nekud poznata lica još poznatijih mi ljudi. Što se događa? Ne znam. Gdje sam? Ne znam. Ko sam? Ne znam. Ove redove svoje knjige Dino je izdvojio kao najdraže. Ovaj student stomatologije boluje od poremećaja depresije i perfekcionizma. Svoje dvomjesečno liječenje na Vrapču pretvorio je u knjigu. Na tom prvom odjelu gdje je bilo znači svakakvih ljudi sa svim dijagnozama, sam stajao u kutu, pušio svoju cigaretu i nisam vjerovao gdje sam došao, kako, kada i zašto. I to je jednostavno onda moralo ovoga biti zapisano. Dobro. Ne samo na papiru, već i u vremenu. Nakon neuspjelog pokušaja suicida, hospitaliziran je na Zavodu za liječenje i rehabilitaciju depresije i depresivnih poremećaja. Ondje je upoznao brojne ljude. Među njima i akademike, znanstvenike, profesore. Ono što je ostavilo nekako trag na meni je to što smo svi bili isti. Odnosno, na liječenju je postojalo takozvano utopijsko pravilo, kako ga nazivamo u knjizi, zlatno pravilo jednakih, gdje smo svi radili jednu vrstu posla, to je rad na sebi, bez ikakvih razlika. Osoba koja je Dinu bila posebna utjeha za vrijeme liječenja, njegova je vrapčanska majka, kako ju on u šali naziva. Bio je nešto posebno. Svima nama u Vrapču je davao nešto posebno. Dio mladosti, dio razigranosti, a zapravo kad si zakopao si vidio da ima nešto duboko i teško. Posebno teško razdoblje u Zina je prolazila i njegova majka. Neprospavane noći postale su svakodnevica. Ipak, nikad nije sumnjala u to da će se Dino iz svega izvući. Jednostavno je tako, veliki emotivac, dosta osjetljiv. To je takav karakter, što kaže njegov doktor. Ja bio najsretniji da ja imam tabletu, da dam Dinu da mu promijenim karakter. Karakter se ne može preko noći promijeniti, ali sve ovo ostalo može. Znači da postaneš jak, postaneš hrabar. Život je takvi da imamo dobrih i loših situacija, da se znaš nositi sa problemima, da ne može u životu biti sve savršeno. Kako sam Dino kaže, uz prave ljude ništa nije teško, pa ni ta prokleta depresija. Tako su mu posebna podrška u teškom razdoblju bile njegovih pet, kako ih on naziva, platinastih prijateljica. Jedna od njih je i Ana Marija. O njegovoj bolesti zapravo znamo već neko duže vrijeme. I nekako nam je sve to prirodno, postalo sve zapravo i prirodno i normalno i prihvatili smo ga kao što bi, ne znam, svaku drugu osobu prihvatili, tako da nema nikakvih predrasuda, niti razmišljamo o njemu kao nekom s dijagnozom. Dino nije jedini student s ovim problemom. Psiholozi tvrde kako svaki četvrti student za vrijeme studiranja proživi nekakve psihičke poteškoće. Depresija je postala toliko česta da ju nazivaju psihijatrijskom prehladom. Kod nekoga se ona javlja i dulji period, znači i kad je zapravo puno vremena prošlo toga, podrazumijeva niz drugih simptoma koji su vezani isto za nekakve tjelesne funkcije, poremećaj spavanja, ponekad ljudi premalo spavaju, ponekad vrlo često zapravo previše spavaju, kod da ih krevet zove, poremećaj koncentracije, poremećaj razmišljanja, osoba gleda na sve negativno, mi to zovemo negativna trijada, gleda na sebe, na budućnosti, na druge ljude na negativan način, zapravo kod da je cijela percepcija obojena negativnim razmišljanjem. Negativni poremećaj perfekcionizma, Dinova druga dijagnoza, nije toliko čest kao i depresija. Karakteriziraju ga sram i anksioznost. Osoba je motivirana stalno da bježi od nečega. Motivirana je strahom od neuspjeha.
Ono što kaže pravi perfekcionist, negativni, sad kažem, najčešće mi kad zbilja kolopijalno govorim o perfekcionizmu, govorim o tom negativnom. Će reći da dobio sam 5, ali bio sam spor, mogu sam malo brže, ili svi su dobili, ili naučio sam, ali mogu sam još malo bolje. Uvijek će reći još nešto, uvijek će naći nešto zbog čega zapravo nije zadovoljan. I onda cijelo vrijeme je perpetuiran u nekom stanju nezadovoljstva. Time što djelujem zapravo i pokazujem da je sve moguće. Nemaj strah od savršenstva, nikad ga nećeš doseći. Dinov je životni moto koji ga vodi do njegovog cilja, vratiti se školovanju i završiti fakultet. Gea Ujčić cijeli se život bavi debatama. Posljednje 3 godine sudi državna i međunarodna natjecanja. Na studentskoj radio postaji uređivala je emisiju o nacionalnim manjinama. Govori 3 jezika, engleski, talijanski i francuski. Voli putovati, a trenutno se nalazi na Erasmus Plus razmjeni studenata na Faculty of Journalism, Information and Book Studies u Varšavi. Pozdrav! Gledate još jedno izdanje Indeksom po svijetu. Danas je sa nama Gea. Po Gea. Ćao! Imamo danas 3 seta pitanja za tebe. Prvi set pitanja je neke činjenice o Poljskoj. Pa ako si za, možemo krenuti. Okay. Moje prvo pitanje je kako se zove poznati poljski skladatelj iz 19. stoljeća? Frederik Chopin. Odlično, točno. Prema kojem je znanstveniku nazvan najveći znanstveni centar u Poljskoj? Nikoli Kopernikum. Jesi možda posjetila te znanstveni centar? Nisam, ali znam gdje je i namjeravam. Uskoro ću. I koji poljski nogometaš rođen u Varšavi igra za Bayern München? Robert Lewandowski. Zatim imamo set pitanja o tvojom Erasmus iskustvu, pa ako si za, možemo isto nakrenuti. Koliko se razlikuje studij novinarstva u Poljskoj od onoga u Hrvatskoj? Mislim, puno se razlikuje, zato sam i otišla u Poljsku, a nisam ostala u Hrvatskoj, jer me stvarno zanimalo kako oni to rade. Mislim, koliko ja znam, Poljska je kao 5. u Europi po razini obrazovanja, tako da mi stvarno baš sam željela otići vidjeti kako to izgleda. I ono, puno je više teorije, dosta je manje prakse, znači ne pišem i ne snimam, ali ono, stvarno je zanimljivo i ja sam dosta zadovoljna za sad. Kako je iskustvo raditi sa studentima iz različitih zemalja i slušati ista predavanja i sudjelovati u diskusijama s njima? Pa mislim, izrazito je zanimljivo. Ono, to je stvarno valjda najbolja stvar vezana uz Erasmus, jer imaš ljude iz Kine, imaš ljude iz Rusije, imaš ljude iz Kanade i onda je to ono baš nekakav miks različitih mišljenja i vidiš neke teme na potpuno drugačiji način, jer imaš Ruskinju i Ukrajinku koje razgovaraju o tome što se trenutno događa na Krimu. I tako neke stvari koje zapravo u Zagrebu nisam sigurna da bi imala priliku slušati na taj način. Baš je izrazito zanimljivo. Ono, to mi se možda i najviše sviđa, ta nekakva multikulturalnost Erasmusa. Sa studiranja, da li imaš još neke pozitivne strane? Znači, da li si upoznala Poljake na drugačiji način, riješila se nekih predrasuda i slične stvari? Upoznala sam jako puno ljudi, ali u suštini jako malo Poljaka, jer ono, živim u domu i na mom katu su samo ljudi s Erasmusa i nekako se stalno krećem u tim krugovima, iako se svi mi trudimo steći poljske prijatelje, jednostavno ne mimoilazimo se baš puno. Onda ćemo započeti sa 3. setom pitanja. Okay. To su pitanja o stereotipima o Poljacima. Hit me. Znači, prvo pitanje je, Poljaci ne govore strane jezike. Mislim da nije da ne govore strane jezike, nego ne inzistiraju na engleskom koliko i mi. Zbog toga što se one nalaze između 2 svjetske sile, dakle Njemačke i Rusija. I onda oni više gravitiraju prema njemačkom, odnosno ruskom. Sljedeći stereotip je, Poljaci se nikada ne smiju, ali se zato puno žale. A smi se ti na -20, mislim. Ono, ne, to smo baš mi komentirali. Ono, Poljaci su procvjetali sad u 4. mjesecu jer stvarno vrijeme je postalo dosta ljepše i ugodnije je vani i onda je nekako sve veselije. Sad da se puno žale nisam baš primijetila. Čini mi se da oni jako puno rade u suštini jer ono, to koliko je Poljska napredovala u
od ulaska u Europsku uniju stvarno treba biti primjer svim državama unutar Europske unije. Tako da mislim da ako se puno žale, onda i puno rade, pa im oprostimo. I zadnji stereotip je, Poljaci se često druže u pubovima i barovima. Dobro, to je istina. Mislim da Poljaci konzumiraju ekstremno puno alkohola, bilo pive ili votke ili kombinacije. To je baš činjenica. Ok, to bi bilo sve za danas. Hvala vam puno što ste bili s nama. Vidimo se u sljedećem izdanju Indeksom po svijetu. Bok! Češć! Došli smo do mojeg područja i sportskih minuta. Zanimljivo je da se u prošlosti ragbi smatrao izrazito elitnim muškim sportom u kojem se dokazuju muškosti snaga. Djevojke iz našeg priloga dokazat će nam da to nije tako i razbiti sve predrasude o nasilju ženama u ragbiju. Iako slovi kao jedan od najopasnijih sportova, ove cure ističu upravo suprotno. Ženski ragbi klub Mladost najstariji klub u Hrvatskoj. Ragbi je sport pun pravila, a važno ih je poštivati kako bi ozljede bile što manje. Ona neka osnovna pravila, znači lopta se u ragbiju dodaje isključivo unazad. Znači ja ako želim dobiti loptu od svog igrača moram biti iza njega, moram ih pretrčati da ga opet mogu staviti u igru da mu mogu vratiti. Ragbi je kontaktni sport u kojem je važno srušiti protivnika na bod, ali ne bilo kako. Znači ulazak u kontakt ide trčećim korakom naravno, s tim da ista noga, isto rame ulazi unutra. Prvo noga, spuštam se, rame jako primim, znači ulazak. Primim osobu i gurnem. Kada loptu dotakne tlo, igrači se trebaju formirati u skram kako bi se igra nastavila. Ekipe se natječu za loptu, po tri igrača. Sad će to demonstrirati. Znači čučni, poveži, spoji i spojka ubacuje loptu. Kad ubaci loptu, one smiju početi gurati. Znači one sad guraju, lopta ide van i ona je otišla na slijepo. I u pravilu će sada zabiti skor. Može se igrati 7 na 7 što cure igraju ili 15 na 15. Teško privlače nove članove, ali unatoč tome ostvaruju zavidne rezultate na natjecanjima. Prošle godine smo bili drugi na prvenstvu Hrvatske. Nadamo se da ćemo ove godine biti stepenicu višlje. Neki internacionalni turnir, to je bio Prague Sevens, to smo bili drugi i smo došli do finala, to je bilo super. Jedina oprema im je guma za zube, ali unatoč tome ne boje se ozljeda. Kad dođeš na utakmicu, uopće nemaš osjećaj da je to nešto novo, jer to radiš svaki dan na treningu, kad dođeš na tekmu, isto ti je. U ekipi se mogu pronaći srednje školke, studentice mamete, zaposlene žene. Bez obzira na godine i građu, svi mogu igrati jer za svakog postoji pozicija. Imamo dva dijela, recimo, te linije napadačke ako gledamo ragbi. Imamo skram, imamo samo čistu liniju, ljude koji jesu brži i koji onda lopta drže njih i oni trče i zabijaju skor. A skram, to su generalno ljudi koji više ulaze u kontakt, češće ulaze u kontakt i namijenjeni su, svrha je da na taj način osvajamo metre i dajemo, znači, našoj liniji prostora više da trči u principu. Jedna od specifičnosti je posebna ragbi lopta koja može letiti do 10 metara ako se pravilno baci. Znači, jajasta je poanta u tome da ako padne na pod, ako ju upuknete, znači nikad ne znate kako će odskočiti, baš zbog toga oblika. Ovo je sport u kojem se ne može birati, a igra se po svim vremenskim uvjetima kojima se cure moraju prilagoditi. Možda najteže je kad je baš kiša i recimo vjetar i hladno. Zato mi imamo turnirski sustav gdje igramo jednu utakmicu, pa za sat vremena igramo drugu utakmicu, pa za pola sata treću utakmicu, po 4-5 utakmica na jednom turniru i onda se zagrijemo, pa se ohladimo, pa se opet grijemo. Iako su cure igrale druge sportove, ragbi ih je svojom dinamičnošću osvojio. To vam postaje neka obsesija. A osim toga je ekipa. I ekipa, meni to je definitivno ekipa. Najlođe cure. Baš ono. Mislim da nema tih ljudi. Ja bih u prvih dva mjeseca odustala. Kad sam došla, meni to bio takav šok, strah. A sada, ali i trener. Trenerica. Da nema trenerice, ne znam šta bi. Ko smo mi? Mladost! In journalism, it's all about asking questions, and the interview is one of our greatest tools. That's why we need to know how to lead them. There are two basic types of interviews, planned interview and informational one. In the latter one, it happens when the story breaks.
So you don't have enough time to plan your questions. You have to think on your feet and talk to the eyewitnesses in order to gain enough information. Kada će se studenti moći vratiti u svoje sobe, one koje nisu oštećene? Pa, prema sadašnjim najavama uprave studentskog centra, studenti će iza 2 sata moći pristupiti, odnosno ući u sobe koje nisu oštećene. But now we're gonna do a planned interview. Let's go! First things first, being polite is key, just like in real life. There's nothing worse than keeping someone waiting. So be on time. Everybody deserves respect, whether they're a politician, a celebrity, or just a random person on the street. So, do you think that that was a good decision? Do you have any future plans? Do you plan to visit this place once more? Do you think that you're the right person for it? This was definitely not the way to start an interview. Keep your questions short and concise. Ask simple, direct questions. If the question is too long, your subject might forget what you were trying to ask. Think about it. Are you satisfied with your decision? Yes. Avoid closed-ended questions. Those are the questions that can be answered with only one word, yes or no. Instead, use open-ended questions that start with words like how, what, and why. How satisfied are you with your decision? Well, I'm really satisfied with that decision because it brought out a lot of new questions that have to be answered. Do you think that it was a bad decision? Well, yes, it could have been better. Don't suggest possible answers to your interviewee. Keep in mind that journalist has to stay objective and neutral. Besides that, if you ask the same question without offering an answer, you might get more credible information. What do you think about this decision? Well, I think it was a good decision, but of course it could have been better. Also, don't be afraid to repeat the question or ask it in a slightly different way. Of course, if the first response was disappointing or evasive. While interviewing, don't interrupt. Let your subject talk, unless they're steered off course or are not answering your question. Nonverbal communication is vital in all interviews. Nod encouragement. Smile when appropriate. And look puzzled if you need further information. Don't read your questions. Try to memorize them. Maintaining eye contact ensures better emotional connection to your interviewee, who won't feel like you're not really paying attention to their answers. Sometimes just pause a moment before the next question. Let the interviewees fill out the awkward silence. Zar nije frustrirajuće kad ti se netko svidi, a ne možeš ga upoznati jer ne znaš jezik kojim priča? E pa recept za to je osmislio doktor Esperanto još u 19. stoljeću. U svijetu postoje tisuće jezika, a ljudi se među sobom slabo sporazumijevaju. Zato je on osmislio novi jezik, Esperanto. Ali ja ne znam Esperanto i dalje imam problem. E pa može ga naučiti u Zagrebu jer ovdje Esperantski klub djeluje već 60 godina. Saluton, mjesta s Mihajla Cik, kaj mi havas dudek tri jarin, mjesta s Esperantistino, kaj studentino. Mihajla nam se predstavila na Esperantu. To je umjetan jezik kojeg je prije gotovo 2 stoljeća počeo stvarati Lazar Ludvig Zamenhof, židov porijeklom iz Litve. Svjestan netrpeljivosti među narodima, želio je stvoriti jezik pomirbe, zajednički jezik kojim će se sporazumijevati različiti narodi. Učila ga je moja mama, moj djed, tako da nije im to bilo nešto neobično. Kada recimo nekim svojim kolegama na fakultetu kažem, uglavnom su zainteresirane, neki su se čak odlučili priključiti klubu nakon što su čuli nešto o Esperantu od mene. Mihajla Esperanto uči više od 8 godina. Trenutno je predsjednica studentskog kluba Esperantista koji ove godine ima 60. rođendan.
U klubu se organiziraju tečajevi za sve zainteresirane. To je zaista vrlo jednostavno, pogotovo kada to usporedimo sa nekim drugim jezicima. Nema iznimaka, poznato nam je svima latinski koji je također jedno vrijeme služio kao taj međunarodni jezik komunikacije. Ima zaista mnoštvo iznimaka, u esperantu dakle toga nema, vrlo je jednostavan i to je upravo ono što potiče ljude da ga uče. Najteži dio je kad se zbilja nađete s nekim predstavnicima različitih zemalja, dakle neko ko ne zna, koji nije govornik hrvatskog jezika, pa onda zbilje trebate na komunikaciji izvježbati, izoštriti te esperanto. Andreja je također članica kluba. Prošle godine volontirala je na olimpijskim igrama u Brazilu. Ondje joj je esperanto puno pomogao. Esperantska zajednica njoj je poput obitelji. Nisam imala nikakav smještaj, nikakav plan. Eto, esperantisti su se potrudili da mi barem nekoliko noći da mi pronađu smještaj. Ugostili su me u svojoj zajednici. Postoje mišljenja da je esperanto neuspio i nepopularan pokušaj. Mladi esperantisti dokazuju da to nije tako, barem ne na internetskim platformama. Postoji posebna Wikipedia koja sve što se objavi na engleskoj Wikipediji prevede na onu esperantsku. U ovom Duolingu koji je dosta sada popularan, esperanto je 15. jezik po popularnosti tamo. Imam mnoštvo internetskih projekta od internetskog radija i sličnih koji dalje imaju dosta veliku bazu i posjetitelja i slušaoca i ljudi koji aktivno uče i koriste esperanto. Manje je popularan u tradicionalnom obliku, znači u pisanom obliku, u obliku ostavljenom na papiru i tako. Ali kao ideja je aktualna. Dalibor ovaj jezik uči više od 30 godina. Iznenadila ga lakoća učenja esperanta, pa ga zato i odlučio učiti. A sada je upisao postdiplomski iz esperanta. Ideja esperanta je jedna ravnopravnost. Moću jednog zajedničkog jezika koji će svima biti blizak. Znači, koji neće biti ničiji, koji neće biti nametnut silom. Kod kuće Dalibor održava kućne tečajeve za svoje troje djece, koji su kao i on oduševljeni idejom esperanta. To je zanimljivo da djeci mogućnost da osjete tu internacionalnu atmosferu. Ja mislim da to je dragocjeno. Mnoge knjige danas se prevode prvo na esperanto, a zatim na ostale svjetske jezike. Tako su i naše čudnovate zgode Šegrta Hlapića preko esperanta prevedene na brojne svjetske jezike, uključujući i azijske. I Mihaela već piše i objavljuje. Evo neke, dakle, recenzije su završile ovako na koricama knjiga. Naravno, to je zato jer stari esperantisti jedva čekaju da se pojavi neko mladi, da nekako i obogati taj svijet esperanta novim iskustvima. Ove godine UNESCO je posvetio posebnu pažnju esperantu, pa će biti različitih događanja širom svijeta. Povod je 100. obljetnica smrti Zamenhofa, tvorca esperanta. Filipo Amestis, etitat el surnato. Da, Melanie, već sam se bacio na učenje esperanta. Bilo je to sve od ovo tjedne akademske četvrti emisije televizije Student. Budite i sljedeći put uz nas jer tko zna kojim ćemo jezikom tada progovoriti. Bok!